Općina Orijovac obilježila je svoj dan. Sjećanje je to na konstituiranje prvog saziva općinskog vijeća prije, sada već daleke, 22 godine. Obilježavanje je počelo svetom misom u crkvi Svetog Emerika, a kod spomen obilježja poginulim braniteljima u središtu Orijovca položeni su vijenci i upaljene svijeće. Središnji dio obilježavanja bila je svečana sjednica općinskog vijeća u društvenom domu, a dugogodišnji načelnik Pavetić istaknuo uvjerenje u dobar rad. Trudimo se zadovoljiti potrebe građana općine Orijovac u svim segmentima života. Prije svega je tu naravno gospodarstvo i tu pokušavamo raznim poticajnim mjerama osigurati popunjenje naše zone koja se počinje puniti, već se radi u njoj. Na neke druge načine dajemo poticaje otvaranju novih obrata, građenju hala i tako dalje na području općine. Tu je naravno stalna briga o uređenju naših naselja. Rekao sam, to nam je zakonska obveza, naravno uz mnoge druge. Briga o djeci, socijalna skrb, predškolski odgoj, imamo ovdje vrtić i tako dalje, dvije osnovne škole. Načelnik drži kako žitelji općine Orijovac imaju solidne uvjete za život na razini građana urbanih sredina, što je najbolji dokaz općenitoj opravdanosti postojanja općina. I dalje će se nastaviti raditi na poboljšanju uvjeta kako za najmlađe, tako i za socijalno ugrožene. Otprilike pola milijuna najmanje, pa do 700.000 kuna ode godišnje u socijalni program. Na različite načine pomažemo socijalno potrebitima, ali i plaćamo rođenje novorođečeta, 1000 kuna, nisu veliki novci, ali plaćamo stipendije, evo 10 stipendija po 800 kuna mjesečno i tako dalje i tako dalje. Dakle, vidimo iz dolaska u općinu koji je svakodnevan, to sve ovo vrijeme, vidim da ljudi ipak u velikoj većini cijene ovaj rad i da vidi da se tu nastoji učiniti dobro za sve nas mještane općine Orijovac. Obilježavanje dana općine i ovoga puta su uveličale osobe iz političkog i javnog života županije, ali i šire. Poseban gost bio je Branko Hrg, saborski zastupnik i predsjednik HSS-a, čije rodne Križevci i Orijovac veže povijest. Fran Gundrum, Orijovčanin, poznati fizik, liječnik u Križevcima, je rođeni Orijovčanin koji se, pazite, to je sad onaj dio kako čovjek voli svoj kraj. Dakle, on se je potpisivao sa dodatkom Orijovčanin, a prošao cijeli svijet, bio svjetski poznat, bio u Češkoj, proputovao Europu, čovjek je napominjao da je Orijovčanin, evo kao što je baš naš sveti Marko Križevčanin se potpisivao kao Križevčanin. Evo, zanimljive stvari. Pavetić ima nesumnjivu Hrgovu potporu, ali i potporu Brodsko-posavske županije, bez čega ne bi bilo ni napretka kroz sve ove godine. Nakon izbora svi ljudi koje je narod izabrao moraju raditi ono za što su izabrani, a to je služiti stanovnicima i građanima, bez obzira na političku i bilo kakvu drugu pripadnost. Jedan od tih primjera po meni je gospodin Pavetić i ja kao župan, evo, makar ne pripadamo istoj političkoj opciji, ali sam već napomenuo ono što je bit da mi budemo ili župan ili gradonačelnik svih stanovnika, svih građana. Ja moram reći taj pozitivan primjer suradnje gospodina Pavetića i županije, odnosno općine Orijovci i županije. Isto tako svi vijećnici i akti koje vijeće donose su u skladu sa potrebama i suradnjom, tako da bez obzira na ovu krizu, kada smo zajedno, nekako je lakše prebrodimo. Potencijala ima još u ovoj općini za koju župan Marušić ističe da služi kao ogledni primjer kako treba raditi. Za kraj recimo kako su dan općine svojim nastupima uljepšali i obogatili ženski vokalni sastav Adastra i dramska skupina domaće osnovne škole dr. Stjepan Ilijašević.